Može? Okay. HSLS je održao svoju predsjedništvo, sjednicu predsjedništva stranke i donijeli smo odluku da idemo u koaliciju sa HDZ-om i sa svim ostalim koalicijskim partnerima. Cilj nam je s jedne s druge strane da ponovimo sličnu suradnju kao što smo imali ove zadnje 4 godine. Donijeli smo i odluku konkretno oko naših kandidata. Završne pregovore još određene radimo, međutim po ovome što smo sad dogovarali sa HDZ-om, predsjedništvo je to potvrdilo. U HSLS-u o tome odluku donosi glavni odbor, odnosno naše središnje vijeće stranke koje će se održati za pola sata upravo ovdje u ovim prostorijama. Ja očekujem da će nakon odluke predsjedništva i središnje vijeće stranke isto tako ići otprilike istim smjerom. Nama je uz dogovore cilj da riješimo i određene politike. Podsjećam, u zadnje 4 godine HSLS je inzistirao da se transparentno trošenje javnog novca u regionalnom, na regionalnoj razini, na lokalnoj razini, na državnoj razini, da postane dio zakona, što je postalo. Danas svi načelnici, gradonačelnici i župani moraju pokazati kako troše novac poreznih obveznika. To je jedna stvar. Druga stvar, nakon 30 godina reformirano je konačno na inicijativu HSLS-a Hrvatska gospodarska komora. Treća stvar, ukinut je prirez, ukinuti su parafiskalni nameti, porezna presija je na gospodarstvo možda najmanja ikad u povijesti Hrvatske. S druge strane, Hrvatska nikad nije bila manje zadužena zemlja. I s treće strane, mi smo ono što je nama liberalima važno, iz investicijskog i kreditnog rejtinga smeće, došli na vrata kreditnog rejtinga A. Dakle, nas zanimaju sljedeće politike koje ćemo s našim koalicijskim partnerima dogovoriti, sljedećih 4 ili 5. Mi smo danas raspravili naš gospodarski program, on će se bazirati prvenstveno na energetici, demografiji, na poreznoj politici, ali isto tako i na poljoprivredi, jer poljoprivreda je izuzetno važna za samoodrživost hrvatske energetika i poljoprivredna proizvodnja, to je nešto što je važno. Znam da od liberala teško možete sad očekivati kako to poljoprivreda, međutim mi smo sad tek tijekom COVID-a vidjeli koliko je poljoprivredna samodostatnost i energetska samoodrživost koliko je važna. Prema tome, evo, samo dvije konkretne mjere, a bit će ih još, ali znam da se u javnosti uvijek mora govoriti u 3 ili 4 poruke, dvije konkretne mjere koje HSLS planira, tražit ćemo od naših koalicijskih partnera u budućoj vladi da se neoporezivi prag za ulazak u sustav PDV-a za male i srednje poduzetnike koji su kičma našeg društva podigne sa 300 tisuća kuna, što je danas, odnosno protivrednosti u eurima, na 50 tisuća eura. Dakle, da još dodatno smanjimo poreznu presiju na njih. I druga mjera, dakle, ona ide u smjeru energetske samoodrživosti, obnovljivi izvori energije na HSLS-ov liberalan i funkcionalan način, zelene politike da, ali moraju biti funkcionalne. Tražit ćemo isto tako 100 milijuna eura na godišnjoj razini fond, bilo nacionalni, bilo europski, koji će omogućiti gradovima, građanima i županijama da grade kapacitete za obnovljive izvore energije u vidu solara na javnim zgradama i u vidu geotermalne energije. Ako se grad Bjelovar primjerice može u budućnosti grijati na toplu vodu i može, znamo da to može cijela panonska Hrvatska, vlada je dužna osigurati u suradnji sa jedinicama lokalne i regionalne samouprave da se upravo rade takve toplane diljem Hrvatske i da Hrvatska ne ovisi o nekom Putinu ili nekom šiju, nego da Hrvatska ovisi o vlastitim potencijalima da grije vlastite građane sa vlastitom energijom.